dečki, još malo. Broj 12 je odmah tu. Pivo je hladno, kulen je, nadajmo se, suh i ljut. Idemo još ekipa za kruh. Evo ga, prva 3 mjesta su tu. A gdje su nam dame naše? Jao, župan se muči. Župan se zapetljio. Dobro je, ispravio. Jao, izvrne se. Kakav povratak našeg župana, ovo je strašno. Evo nam i načelnika stiže. A gdje su nam naše gospođe? Ako ste se pitali tko se okupao, ma Toni Vičanić se okupao, malo je ispao iz čamca. Joza, šta sam ti rekao, Joza? Kule! Jesam ti rekao, Even? Ajmo jedan pljesak veliki za sve sudionike, ali i pobjednike. Evo ih, ko je rekao da neće doći, stižu naše dame. Gospođa, na ovu stranu. A ko će drugi biti među ženama nego Zoja? Pa ljudi moji, iz Njemačke je došao samo da sudjeluje u ovoj utrci. Kako on usmjerava naše gospođe. Hvala ti, Zoja. Malo lijevo, malo lijevo. Evo ga, ispravak, idemo. Ajmo pljesak za dame, veliki pljesak. Jao, Zoja nas se izvrlio. Joj, malo smo se izvrtili, dobro je. Ilja lijevo, Mateja desno. To je to, na pravom ste putu. Pazite, brod s desna.
Evo i valova. Ajmo cura još malo, gospođe dame. Evo i njihovog skipera Zoje. Ajmo i za njega jedan pljesak. Ajmo za Zoju, skipera. Dobio sam dojavu, imamo još jednu ekipu žena. Planinarke. Gospođe koje se penju u planine, šetaju po prirodi i sad su se pokušale natjecati u vožnji čamcima. Čekamo još njih. Polako, dosta ste duboko. Bravo, bravo, bravo gospođe. I da, evo ih, druga ekipa, molimo veliki pljesak, prolaze kroz cilj. Druga ženska ekipa. Čekamo službene rezultate i dodjelu nagrada. Vidite se ovdje kod stola sa nagradama. Pivo je hladno, kulen je, nadajmo se, suh, kruh je frižak i nož je oštar. Došli su mi službeni nenamješteni rezultati. Krenit ćemo od trećeg mjesta. Treći kroz cilj su prošli ekipa sa rednim brojem 9, a to su bili Stepić Ivica i Božić Ivica, 2 Ivice. Redni broj 15, ispričavam se, redni broj 15. Evo Ivica, dobili su 3 kile kruha. Nemojte pobjeći s tim kruhom. Ajmo na drugo mjesto. Drugo mjesto, ekipa iz Cerne, gospodin Šimurac i Bičanić Toni. Redni broj je bio 12. Da, Toni je onaj koji se okupao. Ponio je svoje veslo, Šimunac preuzeo pivo. Nemoj niti pobjeći s pivom. Kulen je navodno ljut. Ajmo sada vidjeti prvo mjesto sa rednim brojem 7. 2 Jurkovića, tata i sin, Božo i Josip. Bravo Božo, bravo i Josipe. Ljubi vas komentator. Imamo kulen, imamo pivo, imamo kruh, imamo oštar nož, to je to.
Molim vas samo ženske ekipe, oba dvije ekipe, dođite do zapisničkog stola. Broj 16, broj 14, kod zapisničkog stola, molim vas, nešto smo i za vas pripremili. Za naše dame imamo utješne nagrade. Podijelit će i načelnik općine, gospodin Ante Rajković. Bile ste sjajne, držali ste se lavovski, borili ste se i rezultati su tu. Hvala svim sudionicima na sudjelovanju. Hvala ekipama odsvakud ste došli, borili ste se, bili ste sjajni. Kao što sam rekao, ovo su 13. Bosanski dani, nemojte zaboraviti večeras čekaju nas dva benda, koncert tamburaškog sastava i grupe Ringišpil, a prije njih atmosferu će zagrijati grupa